Dobar dan, znači danas ćemo proći kroz upute kako napraviti u Fotofuniji zadatak. Znači nakon što otvorite stranicu Fotofunija, u desnom gornjem uglu ovdje će vam biti prozorčić gdje će vam pisati sign in i putem njega se znači ulogirate, bilo putem vašeg mail akaunta ili Facebook akaunta. Nakon što to napravite, program će vam ovdje otvoriti različite okvire i predloške u koje možete umetnuti sliku. Mi ćemo se evo sada odlučiti na jednu ovu ovakvu sliku, te ćemo ju otvoriti. Nakon što smo se odlučili znači, za predložak, umetnut ćemo sliku koju smo skinuli sa interneta ili fotografiju koju smo sami napravili, te stisnemo ovdje na Choose Photo. Prije nego što to napravimo, odlučit ćemo se za neku sliku. Recimo, upišite sam gore u Google. On vam tu ponudi sad više slika. Evo, mi ćemo se odlučiti za neko cvijeće za koje ćemo samo stisnuti, znači, Save As. Ok, znači, to ćemo ovako tu spremiti. Te ćemo onda, znači, Choose Photo stisnuti. Stisnut ćemo na Upload from PC. Znači ovdje nam se nalazi slika. Evo, otvorit ćemo ju. Nakon što je on uploada, evo, imamo i mogućnost kropanja. Ovako ćemo podići. Ok, crop. I onda stisnemo samo Go. I evo, tu možemo vidjeti našu ubačenu sliku. Te kako bi spremili tu sliku, samo stisnemo na download. Kad se slika lijepo skine, možemo ju otvoriti da ju vidite. I evo, samo da ju program otvori. I evo, to je to. I tako možete znači izrađivati slike koje možete onda zatim koristiti.